u njemu je samo dio javnog duga koji je vanjskog porijekla. Najveći sektor koji je 2000. Najsnažije su povukle banke, to je ovo crveno, nakon toga su slijedile sektor poduzeća, znači, a tu se nalaze i leasing društva, samo nisu odvojena, pa kad bi ih to dali bankama, ovo crveno, onda bi to bilo značajno. Znači, ovo je gore, ovo je država. Država je praktično najmanji proizvođač vanjskog duga u Hrvatskoj. I ako vidimo koliko je to prilike ovdje, negdje trenutno od kraja 2011. to je nekih 7-8 milijardi, to uopće nije nikakav problem. Ovo sad služi za plašenje narodnih masa. Što bi. Ovdje vidimo koliko iznosi bruto inozemni dug prema domaćim sektorima i ročnosti. Prednost Hrvatske u tome da zaista nema problema, dugoročna komponenta je visoka, prema tome nikakvih nema, što se tiče likvidnosti prema inozemstvu, nije upitna. Vidite, dugoročni, znači država, njen kratkoročni dug, vidite kako je u 6. mjesecu 2012. on je mizeran. Dugoročni je ovo. Bankama je, vidite, banke imaju i kratkoročni i dugoročni.